Lijep pozdrav poštovani gledaoci iz mjesta koje nosi naziv kako? Pećigrad. Pećigrad. Eto, prošao sam ovamo, nisam obratio pažnju. Pećigrad, put Velike Kladuše. Krećući se ovamo, spazim ovaj plastenik u kome se nalazi predivno cvijeće. I naravno, to mi je privuklo pažnju, ajde da svratim, da vidim šta ima tamo. O, međutim, u razgovoru sa vlasnikom ovog plastenika ovdje, ovog cvijeća, Bašić Sead. Da. Dođem do informacije da je čovjek izuzetno sposoban, voli da radi i uspješan u svakom poslu koji je započeo. Međutim, ono što je meni ostalo fascinantno iz priče prije nego što smo počeli snimati jeste to da je Sead prije nego što se počeo baviti uzgojem cvijeća, bavio se pčelarstvom. Ni manje ni više nego imao oko 600 košnica Seade. Ja vjerujem da ste vi bili jedan od najjačih ili najvećih pčelara na području Unsko-Sanskog kantona, možda čak i Bosne. 600 košnica pčela smo imao, registrana firma Medonal. Bavio sam se dok je to išlo, priroda bila u redu, dok se to med mogu stvarati sa pčelama. Priroda se promijenila, onda sam prekinuo pčelarti, krenuo sam u cvijeće. Tada, kad ste vi bavili se pčelarstvom, posao je cvjetao. Znači, tada, kako vi imate običaj kazati, dok je bilo naroda, dok je bilo... Jeli, prije 10 godina moglo se pčelarti, priroda je bila drugačija. Dok staviš nastavak, odmah ga izgradi. Zato sam imao 600 košnica pčela sa 3 nastavka na kantonu. Bio sam jedan od najvećih tip košnica. Kad sam vidio priroda se promijenila i onda sam i ja smanjio te pčele i išao sam sve manje i manje. Bio sam registriran, imao sam svoje firme, 160 firmi registrovani preko računa. S kojima ste radili? Koji sam se radio. Radio sam ovaj objekt iz tih pčela što sam pčelario. Napravio sam taj objekt, tada je bilo i naroda. Mislio sam to sve pootvarati i što šta. Narod je samo jednom ošao nekog vani, nestalo ga. Vi ste... Počeli se pčelarstvom baviti, kako, na koji način, je li to došla ideja ili... Pa prije toga ja sam bio u Sloveniji toga pčelarstva, radio sam gore jedno vrijeme, dvoje djece imam, rođeni su u Sloveniji. I vidio sam poslije rata ono da nema više gore para u Sloveniji ko što nekada bilo. Ko što je nekada bilo, znaš. Da? I onda gore to smanjito to te plate i onda sam ja odlučio se da pčelarim, dođem kući. I ja sam jednostavno uzeo jedan sanduk, dva sanduka pčela da vidim kako to meni ide. Vidio sam da to meni ide super fino, ono, priroda je bila dobra. I bio sam zadovoljan s time i sve jače i jače išlo. Jeste li kupovali dodatno rojeve? Ja. Uzmo sam ja rojeva dosta i Slovenije, dogonio sam matice dozga, zumeš, uzmo sam gore matice. Uzeo sam dosta pčela od Republike Srpske, imam svoje prijateljstvo dole, zumeš, koji se bavi pčelarstvo. Toga sam dole dosta uzeo ti rojeva, pčela, to sam kamionom opreme, dosta sam doza toga dovuko, sve to savršio i sve je to išlo dok priroda se nije promijenila. Znači vi ste sve što ste bukvalno zaradili u Sloveniji uložili u kapacitete kada su pčele u pitanju. Tako je. A iz pčela sam onda napravio ovaj objekt. Da, vaša namjera je bila zaista ono, svoj na svome, volim svoj grad, svoje mjesto, svoje ljude, hajde nešto izgraditi, da im podarim, da eto i zaposli se ljudi. Međutim, sve je krenulo nekako u nekom drugom smjeru. Da. Objekat je predivan, prevelik, bili ste u planu. To sam kupio. Kao motel. To sam kupio sve ovdje i začeo sam raditi proizvodnju meda ovdje. I poslovne prostore otvoriti sve na odnosu onoj količine naroda. Tada sam ja vidio da to ima perspektivu, da se to more nešto s tim raditi i za prenoćišta gore i sve. Ali, Bože moj, situacija. Sve manje svijeta sve i manje svijeta, opada posao. Opada posao, ne vredi ni sam biti unutra ako nemaš naroda. Naravno. Nakon toga dolazi ideja za uzgoj cvijeća i rasade, da. Paradajz, paprika. Da, vidim na tome još da se može nešto raditi, pošto mi malo proizvođača imamo cvijeća na kantonu. To je fin unos, razumiješ li, već se to kreće cvijeće od nove godine, rasađuje se fino, priprema se fino i plasira se u
sad u ovim mjesecima, razumiješ, prodaje i finje to unos i biznis, to je sad... Kada je rasad cvijeća u pitanju iz sjemena, kako se snalazite to, potom? To preko svojih kolega nabavim iz Banja Luke dole. Hmm. Jer treba doći do pravog simena, pravog kvaliteta, razumiješ, koji ljude ima povjerenje, oni u tebe, ti u njih, i da ti oni daju sime pravo i upustu pravo. Šta je lakše, oko čega? Pčela ili cvijeće i rasade? Lakše je i kod cvijeća i kod pčela ako ti imaš volju s otim i ako imaš unos. To se zove ljubav. Tako je, bravo. A ljubav proizvodi sve ovo ostalo? Sve ostalo, tako je. To nije teško, razumiješ, kad ti vidiš da ti napreduje vazna cvijeća i ono što si zamislio da to ide u tom smjeru, normalno ti to voliš onda raditi. Vidimo ovdje ste, pored same ceste, ljudi svraćaju, kupuju. Je li ovako svaki dan od kako je krenulo? Jeste, svaki dan. I još ovo špic sezone nije, tekar će ovo još naići i sve to. Jeli... Koje sve sorte, vrste cvijeća imate? Pa imamo mi, najviše petonije imamo, imamo balagonije, imamo sve vrste gdje mi držimo, razumiješ li, što se tiče ovdje. A imamo svoje dobavljače, ono što koje cvijeće mi nemamo ovdje, ne uzgajamo, ne moramo ga uzgojiti. Mi nabavimo to izvana sa kamionom, to mi je prijatelj iz Livna koji mi uz cvijeća. Preko njih plasiramo, on inače plasira i ove veće trgovine i što i to. Ko sa vama to sve radi? Pa, najviše sam ja u tome. Najviše imam čerku, razumiješ, čerka mi pomaže, ima dvoje djece, tako, znaš, i ona tu pomaže i to. I odlično. Žena i to. Nadam se da ste zadovoljni sa ovim sad što radite. Ja sam zadovoljni. Koji su kapaciteti kada se radi o cvijeću? Kako bi ti rekao, finus kapaciteti, to ide, to je unos lijep, unos, koliko uložiš, toliko dobiješ, da. Samo moraš raditi. Površina? Pa površina, moraš sa cvijećem početi raditi, razumiješ, od 100 kvadrata moraš započeti, pa treba ti 3-4 plastarnika po 100 kvadrata i da bi mogao ti uspješan biti. Ima li kupaca van kantona koji naručuju vaše cvijeće, vi to dostavljate? Imamo mi van kantona, sve do Sarajeva plasiramo svoje cvijeće. Znači niste gubili vrijeme ni po tom pitanju? Ne. Kontakti ne. Se opet ostvaraju? Ne, imam svoje mušterije, imam svoj program razvijan, razumiješ, ljudi me viđaju tamo i naručivaju, ide, trpa se pun kombi i odveze se sve. Šta planirate u budućnosti? Vaša vizija? Sad trenutno planiram još se malo raditi sa cvijećem. U ovoj sada situaciji razvija se sa cvijećem i sa rasadom, s tim planiram sad ići naprijed. Dobro, evo s tim ćemo i završiti, kada je o rasadi se radi, paprika, paradajz, šta još radite? Pa, imamo mi ruževe slobodžačice, imamo ove niske ruže, imamo to već mi završili, to već radimo i tako. Drago mi je da sam vas upoznao i evo, prezentirali našim gledalcima ovo što radite. Način na koji ste vi započeli i jedan i drugi posao je zaista interesantan i kako se da zaključiti, i jedan i drugi je uspješno realizovan i ide se naprijed. Da, ja sam se naučio da radim. Jedino što kažem ti što je situacija malo korona, malo zaustavila, sve je malo, narod je malo otišao vani. Kažem ti, pčelario sam, muški sam pčelario kako trebalo, pčelarim, sve sam imao komplet. Razumiješ? Kad sam vidio da je to nestalo naroda i kad je ovo krenulo sve malo po zlu, narod ode vani, ne radi, nema ovdje manje, sve manje posla za narod. Kad svi imamo, onda imam i ja. A bez obzira kad ja imam, drugi nemaju, i ja sam tu nula. Znači, nema mjesta zavidnosti. To je to. Ne. Ja bi najvolio svi da budu bogati i da budu svi imali. Tako je. Hvala još jednom za ovaj razgovor. Hvala lijepa.